Proizvođači smo ove godine u ogledu posejali 29 sorti strnih žita, pšenice, tritikale ječma. Zastupljene su nam u ogledu četiri semenske kuće, to je kao i svake godine institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, PKB Agroekonomik, Agromarket i BC Hibridi Botinek iz Zagreba pored semenskih kuća i njihovih predstavnika bit će zastupljene i neke kemijske kuće i osiguravajuće kuće. Cilj i postavljanja ogleda je taj krajnji neki korisnik tih ogleda je naš poljoprivredni proizvođač koji treba da dođe, da vidi i da uporedi jer mi pod istim uslovima ista površina, apsolutno ista agrotehnika se primenjuje na svih 29 sorti tako da oni mogu da vide i tolerantnost na sušu i tolerantnost na bolesti porast, dužinu klasa, vizuelno, znači mogu da uporede e, i naravno e, odaberu najbolji hibrid ako se radi o kukuruzu ili najbolju sortu ako se radi o strnim žitima i krompiru za ovo agroekološko područje.